Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Pratite vijesti televizije Jadran. Evo što izdvajamo. Neće biti referenduma o promjeni izbornog zakonodavstva. Apsolutno podržavamo prosvjed u Vukovaru, poručuje HVIDRA Split. Hrvatska sutra na praznoj Rujevici dočekuje Engleze. Referenduma o promjeni izbornog zakonodavstva izgleda neće biti. Inicijative Narod odlučuje i referendum o Istanbulskoj prema navodima koji se pozivaju na izvor Ministarstva uprave nisu sakupile dovoljan broj potpisa kako bi se proveo referendum. Referendumske inicijative Istina o Istanbulskoj i Narod odlučuje od jutros su u šoku. Prema informacijama koje su navodno došle iz krugova bliskim Ministarstvu uprave, a koje su prenijeli neki hrvatski mediji, ni jedna ni druga inicijativa nisu prikupili dovoljan broj potpisa građana kako bi se pokrenuo referendum koji bi bio usmjeren prema promjeni izbornog zakonodavstva u Hrvatskoj i prema ukidanju odluka po kojima se primjenjuje Istanbulska konvencija u Hrvatskoj. Nekoliko izvora potvrdilo je za hrvatske medije kako referendumske inicijative nisu prikupile dovoljan broj potpisa za raspisivanje referenduma o zaustavljanju primjene Istanbulske konvencije u Hrvatskoj te za promjene izbornog zakonodavstva kojima bi se ograničio broj saborskih zastupnika, povećao broj izravno izabranih sabornika preferencijalnim glasovanjem i reducirala uloga zastupnika s manjinskih lista. Prema zakonu, referendumske inicijative trebaju u roku od 15 dana sakupiti valjanih 374.740 potpisa hrvatskih građana. Prema navodima koji se pojavljuju u hrvatskim tiskovinama, a pozivaju se u svojim navodima na ovlaštenu instituciju za utvrđivanje validnosti potpisa APIS, radi se o određenom broju potpisa umrlih osoba, potpisima stranih državljana, najvećim dijelom iz Bosne i Hercegovine, kao i korištenjem potpisnih lista od prethodnih referendumskih inicijativa. Ta nejasnoća se utvrdila navodno provjerom sukladnosti OIB-a s prezimenima, te se ustanovilo da su liste starijeg datuma, jesu prema OIB-u potpisnice promjenog bračnog statusa, u međuvremenu promijenile i prezimena. Inicijative su tim slijedom sazvale izvanrednu preskonferenciju u Saboru. Ne bismo dalje komentirali izmišljotine i špekulacije dosadašnje. Mi znamo da imamo dovoljno potpisa, predali smo Ustavnom sudu našu žalbu na to što nam Ministarstvo uprave nije dozvolilo promatrače. Prema jednom od medija koji se poziva na izvor iz Ministarstva uprave, dio potpisa koji je prikupljan nije validan, te je broj potpisa nedovoljan za raspisivanje državnog referenduma. Ne samo da imamo dovoljno potpisa, nego mi imamo puno previše tih potpisa iz razloga što su nam hrvatske institucije, prije svega Ustavni sud Republike Hrvatske, dali za pravo da smo pokradeni, odnosno da nam je onemogućeno prikupljanje potpisa na području grada Rijeke, protiv što smo reagirali na način da smo kazneno prijavili gospodina Vojka Obersnela, gradonačelnika, i dolje u Gradacu. I ako samo to izuzmemo, znači te mogućnosti koje smo zbog kaznenog djela gospodina Obersnela izgubili, a isto tako je slično bilo u Gradacu, u Sisku, u Puli, onda nama ne treba 374.000, nego znatno manje, a mi imamo i više potpisa. Inicijative se pozivaju na tužbu Ustavnome sudu zbog uskraćivanja prava prikupljanja potpisa u gradovima i općinama, poput Rijeke, Pule ili Gradaca, te sukladno tomu traže i recipročan broj potpisa da bi referendum bio raspisan. Ujedno traže i svoj monitoring pri prebrojavanju potpisa jer ne vjeruju ni APIS-u, ani Ministarstvu uprave. Najavljuju i eventualni prosvjed. Sjetite se da Ministarstvo, odnosno Hrvatski sabor, 3 mjeseca nije ništa učinio sa potpisima koje smo mi predali, počeli su ih brojiti tek prije nekakvih mjesec dana. Imamo jednu netransparentnu situaciju gdje ne dozvoljavaju promatrače inicijativi da bi sve moglo biti transparentno, i imamo ovakve probne balone koje se u stvari igraju sa javnim mnijenjem. Sve to skupa je žalosno. Svako prebrojavanje gdje se inzistiralo na tome da nitko s naše strane ne bude nazočan, ja mislim da svi izražavate sumnju na takvim postupkom. Znači,
taj, znači, naše traženje je trajno. Ali ja bih ovdje pričekao ministra Kuščevića, sljedeći tjedan najavio da će izaći s nekakvim informacija, s nekakvim izjavama, pa ćemo sukladno tome imati odgovarajući odgovor. Tijekom popodneva stigla je reakcija iz manje koalicijskog partnera u vladi HNS-a, koji poručuju kako, ako se pokaže da potpisi inicijativa nisu validni, jer iza njih stoje umrle osobe, ali i prepisana imena, tražit će ne samo društvenu i političku, već i krivičnu odgovornost od navedenih inicijativa. Te dodaju kako su, ako se navodi pokažu točni, navedene inicijative htjele manipulacijom potpisa dokidati manjinska prava i prava žena, zaključuju HNS-u. Nijedna ni druga strana, kako sada stvari stoje, neće popustiti ministar uprave Kuščević. Izjavio već do sada nekoliko puta kako će se boriti svim zakonskim sredstvima kako bi zaustavio referendumsku inicijativu u smislu raspisivanja referenduma za promjenu izbornog zakonodavstva. Smatra da to nije u duhu ni hrvatskog ustava, a ni stabilnosti izbornog zakonodavstva u Hrvatskoj. S druge strane, referendumske inicijative traže pravdu. Pravdu koja bi zapravo trebala biti zadovoljena na takav način da sudjeluju u prebrojavanju glasova, ali isto tako i da dobiju objašnjenje zašto u nekoliko gradova i općina referendumska inicijativa nije mogla biti sprovedena, jer kao što su rekli, referendum, to je praznik demokracije. E sad, je li baš demokracija kod svih stanuje na jednak način ili je jednako doživljavaju svi? To ostaje da se vidi. Toliko za vijesti televizije Jadran s trga Bana Jelačića u Zagrebu. Čućemo i što građani misle, trebaju li uopće Hrvatskoj promjene izbornog zakonodavstva. Trebale bi. A sad, kad će oni to napraviti, ko to zna? Mislim da jesu iz prostog razloga da se treba znati ime i prezime onoga koji bi treba poći u Sabor, koji bi treba poći na bilo koje mjesto koje odlučuje narod. Mislim da, po onome što do sad sam vidjela i čula, da, obzirom da manjine odlučuju o stvari u Hrvatskoj. Država je u šoku. Treba sve promijeniti, staru gardu i dovesti mlade ljude koji će razmišljati za budućnost mladih. Nemam šta dodati jer smo svi razočarani. I u vladu i u put koji nas vodi. Ne vjerujem ministarstvima, ne vjerujem vladi uopće, ne vjerujem ministrima, to je po definiciji tako. HVIDRA Split bezrezervno podržava prosvjed u Vukovaru, a poziv gradonačelnika Ivana Penave doživljavaju kao krik i vapaj kojemu treba odgovoriti u što većem broju. Kako se u subotu obilježava tragična pogibija bivšeg predsjednika splitske HVIDRE, pukovnika Andrije Bartulića Tonija, predsjedništvo HVIDRE Split zbog komemoracije neće moći biti na vukovarskom prosvjedu, no hoće veliki broj njihovih članova. HVIDRA Split će u jakom sastavu na prosvjedu u Vukovaru. U ime ove stradalničke udruge jasno i glasno se izjasnio njezin predsjednik Mladan Šiško, umirovljeni časnik Hrvatske vojske i bivši pripadnik specijalne jedinice policije MUP-a. Smatramo da je to jedno humanitarno pitanje, prije svega, ne samo za grad Vukovar, nego na cijelom području Republike Hrvatske, pa čak i šire Bosne i Hercegovine. Jer lako je nama iz ove pozicije ovdje govoriti, jer imamo gdje za dušni dan, za godišnjicu otići, upaliti svijeću, obići naše mrtve, a oni 27 godina još uvijek lutaju i traže. Znači, jedan doslovno vapaj i krik gradonačelnika Penave, mi smo ga tako shvatili. Ja ne znam, volio bi upoznat čovjeka u državi Hrvatskoj ko bi bio protiv tog prosvjeda. Dok je u tijeku preslagivanje na desnici zbog prosvjeda protiv neučinkovitosti hrvatskih institucija u rješavanju problema ratnih zločina, što ga je za ovu subotu sazvao gradonačelnik Vukovara Ivan Penava, u splitskoj HVIDRI su bez ikakvih dvojbi. Tako da HVIDRA Split apsolutno podržava taj prosvjed i ljudi trebaju znati da predsjedništvo HVIDRE, kako sam rekao malo prije, budući da se poklopilo da je 13. godišnjica pokojnog Andrije, nama osobno najznačajniji datum, nažalost predsjedništvo neće moći biti prisutno fizički u Vukovaru, ali evo u suradnji s 4. gardijskom brigadom sa borbenim postrojbama grada Splita smo učestvujemo, odnosno u organizaciji putovanja za članove naše i sve druge. Ko može ići, nek ide, mi smo u mislima s njima.
Poziv Ivana Penave treba prihvatiti bez ikakvih političkih konotacija, kazuje Šiško. Ja ne znam uopće zašto smo mi došli u jednu, po meni, jednu šizofrenu situaciju na način da jedan jako plemenit poziv, da cijela država bruji o njemu. Evo, meni to osobno nije jasno i ne želim razmišljati na taj način, nego točno onako kako je gradonačelnik rekao, da se priključimo, da budemo gore, da pokažemo institucijama da je vrijeme jednostavno da odrađuju svoj dio posla. Jer žalosno je nakon 27 godina da ljudi sjede u Vukovaru i da gledaju ljude koji su radili zločine kako šetaju po tom gradu. To je neoprostivo za mene. U prosjeku dnevno premine jedan branitelj, tužno će Šiško, kojeg pitamo s kakvim problemima mu se najčešće obraćaju. Nažalost, problemi su pod broj jedan zdravstveni, nažalost. Osim zdravstvenih, stambeno zbrinjavanje naših članova isto po meni malo sporije ide nego što bi trebalo, iako moram naglasiti da Grad Split je pokazao volju sa projektom Korešnice. Ja se iskreno nadam, budući da je tu, da se radi o velikom broju stanova, ja se iskreno nadam da bi većina invalida s područja grada Splita da bi se mogla zbrinuti tu. Dok još 520 stambeno nezbrinutih branitelja sanja svoj dom u Splitu, u ovom se tjednu prisjećaju pokojnog pukovnika Andrije Bartulića Tonija. Komemoracija se održava sutra u Splitu na mjestu pogibije, a u subotu u Kongori, njegovom rodnom mjestu i mjestu posljednjeg počivališta. Pa evo, ja sam jedan od onih koji imao sreću živjeti s njim i odgajati se s njim. Živjeli smo u istoj ulici, išli smo u istu osnovnu školu, s tim da sam ja malo stariji bio od njega, ali nebitno, ostaje mi uvijek u sjećanju jedan lik, mršavi, mladi, koštunjavi dečko, vedre naravi, ćudi, odlične, i već tad se u njemu mogao prepoznati vođa, lider. Jednostavno je okupljao ljude oko sebe. Kada se trebalo odazvati Domovinskom ratu, Toni nije dvojio ni trenutka. Dapače, ušao u pričuvni sastav MUP-a. Prilikom osnivanja 4. gardijske brigade, priključio se 4. gardijskoj brigadi. 91. je ranjen u Zadru na Dračevcu. Nakon ranjavanja, to je Andrija, to ljudi trebaju znati, nedovoljno oporavljen, vratio se na teren, priključio se svojim momcima i došao je do zapovjednika čuvene 3. Imotske bojne. Umirovljen je 2004. godine, a njegov se jedinstveni život potvrdio i u tragičnim zadnjim trenucima. Kad je on pokazao da je uvijek mislio više na druge nego na sebe, on je tu situaciju mogao prilično jednostavno riješiti, kao predsjednik HVIDRA, mogao je nazvati policiju, da imaju neki problema u garaži, da policija ode dole da to riješi. Međutim, kad je on čuo da se radi o njegovim suborcima, njegovoj braći po oružju, on išao dole to riješiti. Nažalost, dogodilo se što se dogodilo i evo, to je otprilike ukratko jedan život našeg Andrije. HVIDRA Split će, kao i svake godine do sada, nazočiti u Vukovaru 18. studenog, izraziti dužni pijetet svim poginulim i nestalim u borbi za obranu Vukovara, ali i Hrvatske. Jer kada se spomene ime Vukovara, dodaje Šiško, u braniteljima je Splita proključa krv. Šolta već nekoliko godina za redom uspješno realizira važne infrastrukturne projekte, ali i projekte od značaja za kulturni razvoj i zaštitu otočne baštine. U pravom smislu riječi, Šolta je izvan ljetnih mjeseci veliko gradilište. Već sada se radi na uređenju plaža, projektu odlagališta otpada Borovik, ali i na uređenju parka u Grohotama. Krajem turističke sezone, kada glavnina turista napusti Šoltu, mještani uživaju u plodovima rada, a vodstvo se priprema za iduću sezonu. Pale se bageri i ostala teška mehanizacija kako bi otok u još boljem svjetlu dočekao svoje goste u narednoj sezoni. Trenutno se radi na projektima uređenja 4 plaže. 3 se nalaze u Maslenici, dok je jedna u Stomurskoj. Kako bi se pristupilo ovom velikom projektu, valja riješiti projektnu dokumentaciju na čemu se intenzivno radi. S obzirom da je pomorsko dobro izuzetno osjetljivo pitanje i praktički ne možemo raditi ništa bez projektne dokumentacije, a i nigdje ne možemo aplicirati za bilo kakve fondove,
za izvuć nekakva sredstva bez građevinskih dozvola, tako da u tijeku predali smo za 3 plaže, u tijeku je rješenje te dokumentacije, odmah mogu reći dugotrajno, zahtjevno, komplicirano, ali neizbježno. Nakon ishođenja takvih dozvola može se aplicirati, aplicirat ćemo za dobivanje sredstava za uređenje tih plaža. Dok traju brojne rasprave o problemu zbrinjavanja otpada u pojedinim gradovima, Šoltani će to pitanje na svom prostoru riješiti na odlagalištu Borovik. U tijeku ishođenja lokacijske dozvole za sveobuhvatno rješenje projekta deponija komunalnog otpada Borovik, tako da ćemo dalje u sufinanciranje ugovorom koji imamo sa Fondom zaštite okoliša rješavati pitanje deponija koje nas svih mori, brine, jako skupo, dugotrajno, komplicirano. Lećevice nema, bori se Šolta s time kao svi drugi. Problem je i što smo otok, tako da je to još dodatni problem. Ali ja se nadam da ćemo i to privoditi kraju, tako da se nadam da bi krajem godine, tijekom sljedeće godine, početno tijekom sljedeće godine, nastavili sa projektom sanacije deponije, što uključuje izgradnju gabionskog zida i sortirnice, odnosno nasrešnice za sortirnicu, tako da bi mogli početi sortirati otpad u zatvorenom prostoru, a zid gabionski moramo izgraditi kako bi dobili dodatno prostora za deponiranje otpada, jer mi naprosto s otpadom ne možemo i nemamo više gdje. Paralelno se radi na projektu uređenja parka u Grohotama, u sklopu kojeg će i branitelji dobiti zasluženi spomenik. Izabrano idejno rješenje gospodina Jakšića s Brača i evo sad je u tijeku izrada projektne dokumentacije. Sufinancirala bi nam Ministarstvo braniteljstva postavljanje i izgradnju tog spomenika i moramo proći također proceduru, odnosno uvjete od konzervatora, te nakon toga također je aplicirali preko našeg LAG-a. Također bi ovi naše akcijske grupe također bi aplicirali za izvuć sredstva, gdje postoji mogućnost izvuć praktički 100% sredstava za uređenje tog parka, tako da nadam se da ćemo i tu biti uspješni. Šolta je postala ne samo poželjno mjesto za odmor, daleko od vreve grada, već i otok za sve lagodni život. Šolta je dovoljno izolirana, a opet dovoljno da stanovnici vezani poslom u Skopno mogu do njega bez velike muke. Ne zovu Šoltu za ludu splitskim škojem. Cedra Split je započela s edukacijom poduzetnika u poljoprivredi i društvenom poduzetništvu. Nakon Sinja, narednih će mjesec dana održati niz radionica diljem županije, kako u Zagori i na obali, tako i na otocima. Udruga ima cilj savjetovanje pomoći poljoprivrednicima da lakše dođu do bespovratnih sredstava iz programa ruralnog razvoja, kako iz državnih sredstava, tako i iz županijskih, koje u posljednje vrijeme ima sve više opcija za poljoprivrednike. Do sada je udruga već održala jednu radionicu u Sinju, a u sljedećem tjednu održat će se u još 3 grada. Sve radionice će biti sljedeći tjedan u 5 popodne organizirane Imotski, Vrgorac i Trogir. Na tim radionicama će polaznici moći čuti zanimljivosti o inovativnim i tradicionalnim agroturističkim proizvodima na tržištu, društvenom poduzetništvu u agroturizmu, te također o povlačenju bespovratnih sredstava, kao što sam već rekla, iz programa ruralnog razvoja. Predavači će ukazati na već postojeće mjere koje provodi Splitsko-dalmatinska županija, a odnose se na razvoj poljoprivrede, te se nude bespovratna sredstva. Tu ćemo staviti naglasak na mjeru 6, ono što je sad trenutno aktualno i što je dosta zanimljivo u našoj županiji, s obzirom da tu se radi o potporama za mala poljoprivredna gospodarstva, za mlade poljoprivrednike, te za poljoprivrednike koji pokreću ili razvijaju nekakve nepoljoprivredne djelatnosti, kao što je recimo turizam, što je dosta atraktivno u ovom području. Pa ono što je važno za naglasiti, to se radi o 4 podmjere. Prva mjera 6.3 koja je trenutno i otvorena, dakle natječaj je otvoren do 12. mjeseca. Tu se radi o intenzitetu potpore čak 100% i visina potpore je 15.000 eura po malom gospodarstvu. I iz te potpore može se financirati apsolutno sva ulaganja vezana za poljoprivrednu proizvodnju, znači od kupovine stoke, zemljišta, podizanja novih nasada, kupovinu višegodišnjih sjemena, materijala, također mehanizacije, opreme, sve što je vezano za samu poljoprivrednu proizvodnju. Jedan dio mjera i odnosi se na one koji se uz poljoprivredu žele okrenuti i turizmu.
Dakle, u jednoj mjeri 6.2, tu se radi o poljoprivrednicima koji žele tek pokrenuti novu nepoljoprivrednu djelatnost tipa turizam i tu je potpora čak 50.000 eura, isto tako u 100%-nom iznosu, dok se na drugoj natječaju u mjeri 6.4 radi o 70% potpori, čak do 200.000 eura, a to je za gospodarstva koja se bave poljoprivredom i već su pokrenili neku nepoljoprivrednu, znači imaju već postojeću nepoljoprivrednu djelatnost. Također, ta još zanimljiva mjera koju želimo predstaviti je mjera 6.1, to je mjera za mlade poljoprivrednike, znači mlađe od 40 godina starosti. Ta mjera je isto u 100%-om intenzitetu potpore i kreće se od 20 do 50.000 eura, s tim da 50.000 eura će iznositi za one poljoprivrednike koji će biti na puno radno vrijeme zaposleni na svom gospodarstvu, dok ova druga potpora od 20.000 eura će biti za poljoprivrednike isto mlade koji ne moraju nužno biti zaposleni baš na tom poljoprivrednom gospodarstvu. Glavni cilj ovog projekta je rješavanje najvećeg hrvatskog problema, demografije. Iz udruge se nadaju da poticanje mogu iskoristiti mladi poljoprivrednici koji će na taj način ostati u Hrvatskoj. Ono što bih htjela naglasiti je da turizam zapošljava velik broj ljudi u Hrvatskoj, ali nažalost ne tokom cijele godine. A proizvodnja je ta koja vraća ljude u Hrvatsku i drži ih tu tokom cijele godine. Upravo to znači više se orijentirati na samu proizvodnju i preradu, ne samo poljoprivrede, nego i drugih djelatnosti i grana, kako bi stvorili tu gospodarsku stabilnost i u konačnici zadržali mlade. Ne želim reći vratili mlade koji su otišli, jer mislim da nisu problem oni koji su otišli i stvorili, tako je, stvorili nekakvu perspektivu vani, već problem smo mi koji ostajemo i ono što ostaje iza nas, našim budućim generacijama. To jest ono što trenutno ne ostaje iza nas, a nadamo se da će u budućnosti to biti drugačije. Narednog tjedna radionice će se održati u Imotskom, Vrgorcu i Trogiru, a onda nakon toga i na otocima. Jedno od omiljenih okupljališta mladih Splićana kreće u novu sezonu. Započela je peta godina programa kojim je Klub mladih Split obogatio civilnu scenu posvećenu mladima. Već 5 godina na području grada Splita djeluje udruga Klub mladih, koja svojim programom mladima u Splitu pruža platformu za susrete, druženja, razmjenu iskustava i kvalitetno provođenje slobodnog vremena. Iza njih je bogat ljetni program. Imali smo humanitarnu biciklijadu na Marijanu za centar Juraj Bonači. Prikupili smo preko 12.000 kuna za njih za uređenje senzorne sobe kod njih. Također imali smo prvi naš veliki projekt Erasmus, prije par dana je bio drugi Erasmus, krenuli smo s pripremama za veliki projekt kojeg imamo u suradnji s ekonomskim fakultetom i Penn State University u SAD-u, radi se o cifri od 1.200.000 kuna kojim ćemo u okviru stručne prakse uvesti novi način edukacije i volontiranja studenata u društvenim poduzećima i evo ulazimo u novu sezonu s novim programom, listopad je prepun. Raznolikost programa i u listopadu privući će različite profile mladih i potaknuti ih da i sami nešto pokrenu i budu promjena u našem gradu. Pa evo, možda bih posebno izdvojio, znači 12. u četvrtak imamo veliku tribinu na kojoj dolazi poznati Marko Matijević, osnivač portala Srednja.hr. Održat će tribinu pod nazivom Mogu li mladi u Hrvatskoj pokrenuti revoluciju. Već vidimo da je to dosta ovako potaklo zanimanje u gradu među mlađom i starijom populacijom. Također tribina Dnevna doza splitskog nereda, za njih smo svi čuli o bojanju grafita u posljednje vrijeme, tako da takve teme danas imamo na temu zdravlja, zatim radionice na temu pisanja EU projekata, bit će svakako zanimljivo. Svi koji su zainteresirani za program Kluba mladih mogu ih pronaći u njihovim prostorijama na Splitu 3 ili pratiti na društvenim mrežama, jer vrijedni volonteri i volonterke uvijek kuhaju nešto novo i zanimljivo. Solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević upriličio je primanje za članove streljačkih klubova Voljak i Mravince. Petar Vuletić aktualni je prvak Hrvatske te osvojio i finale Kupa Hrvatske u disciplini skit. Bio je to povod za prigodno druženje u gradskoj upravi. Mladi sportaši, ponos su grada Solina, kazao je gradonačelnik Dalibor Ninčević na primanju kojeg je upriličio sa svojim zamjenikom Ivicom Rakušićem za članove streljačkog kluba Voljak i Mravince. Oni nižu uspjehe na natjecanjima u gađanju na leteće mete discipline skit. Veseli činjenica da dolazu mladi strijelci iz oba kluba. Evo,
prvak Hrvatske, naš mladi strelac, član streljačke udruge Mravince, koji na neki način i skrbu i savjete mu daje Petar Katić, koji je član drugog kluba i dugogodišnji strijelac, ove godine osvojio je prvo mjesto, nastupa za reprezentaciju Hrvatske. Evo, ja mogu izraziti zadovoljstvo tim rezultatima, zahvalnost i jednom i drugom klubu što na taj način promoviraju grad Solina i ono što mogu i svaki put reći, grad Solin će naravno i dalje podupirati ove klubove, vrhunske rezultate, vrhunske sportaše, bilo pojedinačno, bilo kroz sam rad njihovih klubova. Upravo ova dva kluba populariziraju streljaštvo ne samo u Solinu, već se vraćaju sa nacionalnim nagradama, pa na taj način ovom sportu osiguravaju budućnost u državi. Ovo nisu sportske grane, da tako kažem, koje su toliko atraktivne kao nogomet, rukomet ili neki drugi, zato ti rezultati koje oni postižu su iznimno važni i iz razloga što je teško danas motivirati mlade ljude da se bavu općenito sportom, a posebno tim vrstama sportova. Samo oni koji to vole, koji žele i koji su spremni na puno odricanja će se doista s tim baviti. Zato ovi rezultati koji je i Petar postigao i što klubovi postižu su iznimno vrijedni i mi ih i ja kao gradonačelnik, mi u gradu Solinu ih doista sagledavamo na jedan poseban način. Petar Vuletić, prvak je Hrvatske te osvojio i finale Kupa Hrvatske u disciplini skit. Ovaj mladi, perspektivni sportaš zasigurno će u budućnosti osvajati još bolje rezultate. Potpora grada, ali i kluba dokaz uspješnosti mladih ljudi koji se bave ovim sportom. Nije bilo puno, znači sam bilo nas, je 17 mislim, ali eto, ja sam zapravo mislio, trener je bio drugi. Važno je dosta kao za budućnost, dosta pouzdanost i još više volje, želje da osvajati još veće i bolje rezultate. Grad i moj streljački klub su najveća potpora tu da uzguramo i osvojimo što bolje rezultate i da omoguće sva sredstva koja su meni potrebna za dalje napred. U solinskim streljačkim klubovima pristupa se intenzivnim radom s mlađim generacijama talentiranih strijelaca. Od velike važnosti suradnja između kluba Voljak i Mravince. Simbiozom i našim radom dokazujem sam da smo jedna zdrava sredina. Nada sve da smo sportaši, jer imamo suport jedan drugome. I normalno naše iskustvo koje smo već godinama stjecali prenijeti na mlađe strelce da bi mogli napredovati, sigurno da je jako dobro. A rezultati su vidljivi, jer našim upornim radom, zajedničkim druženjima, iskustvima i trenizima smo došli do toga da je Petar osvojio i finale kupa, i državno prvenstvo i nastupio ove godine po prvi put kao hrvatski reprezentativac na evropsko prvenstvo. Znači, ponavljam se, isključivo je važno. Dobra suradnja, dobra simbioza za napredak, što smo i dokazali. Streljana streljačkog kluba Voljak, trenutno jedina u Dalmaciji, zadovoljava sve uvjete za rad i kvalitetno treniranje, a uz to se onda vežu i ovi izvrsni rezultati. Hrvatska nogometna reprezentacija sprema se za novi izazov. Sutra će u sklopu trećeg kola Lige nacija na praznoj Rujevici ugostiti Englesku. Ulozi su veliki jer poraz za obje momčade vjerojatno znači i ispadanje u niži rang. Start Lige nacija treba zaboraviti. Prije malo više od mjesec dana Hrvatska je gostovala u Elčeu i izgubila sa 6-0 od Španjolske. Bio je to najveći poraz u povijesti Hrvatske nogometne reprezentacije. No ništa još nije izgubljeno. U sklopu trećeg kola Hrvatska će ugostiti Englesku u utakmici u kojoj je imperativ pobjeda. Imali smo par igrača koji nisu nastupili, ali se ne smijemo vaditi. Znači sad na jedna dobra prilika, mislim da su svi svjesni da se takva utakmica više ne može ponoviti. Čekamo taj petak protiv Engleza koji smo već igrali na svjetskom prvenstvu. Mi jesmo njih dobili, ali se vidi jedna reprezentacija mlada u usponu, tako da ćemo na Rujevici imati jednog protivnika. Ako se ne založimo svi skupa, ne damo maksimum, onda ne možemo ni tražiti jedan dobar rezultat. Teža okolnost je ta što u susretu protiv Engleske nema publike. Hrvatska odrađuje kaznu koja se odgađala još od svastike na Poljudu. Pa nema publike, to je istina i sigurno da će uticati i na igru i na sve, ali što je tu je, moramo se adaptirati na situaciju kakva je. Mi ćemo pratiti preko malih ekrana, ali znam da njima neće biti lako, ali kako su oni profesionalci i nije ovo prvi put, tako da će se oni odmah na situaciju adaptirati i nastaviti igra što bolje i da pobjede tu utakmicu.
Hrvatska i Engleska već su ove godine igrali jednom u polufinalu svjetskog prvenstva u kojem je hrvatska reprezentacija bila bolja s 2:1. Englezima će ovo biti prilika za osvetu, stoga treba biti i oprezan. Mislim, Englezi svaku utakmicu ulaze maksimalno, trener je dosta igrača, uvaja mladih i gradi jednu rezultaciju za duže vrijeme. Ovo oni potpisao novi ugovor na 4 godine, znači da je najozbiljnije računali na njega, tako da svaki igrač koji bude, on će se prvo dokazati sebi i treneru što ga je stavio ovaj u momčad, ali protiv Engleza je uvijek vrlo teško igrati, tako da, kao što sam već rekao, ako se ne postavimo muški od prve minute i ne bude li puno trke i borbenosti, da nećemo tako lako izaći na kraj. A ipak vjerujem da je ona lekcija protiv Španjolske svima bila jasna i očekujem jednu pobjedu koja će biti izuzetno teška. Istoga dana igra i mlada reprezentacija, i to protiv Grčke u odlučujućem dvoboju za odlazak na europsko prvenstvo. Pa sigurno da je ta utakmica jako važna i da oni su uvijek u dogovoru i znaju šta rade, kome je potrebno u ovoj reprezentaciji, kome mladima. Tako da ovi igrači koji su došli u tu mladu reprezentaciju da će biti normalno od velike pomoći, da su to dobri igrači i da nam tu treba jedna pobjeda za dalje. Hrvatska i Engleska do sada su igrali 8 puta, 4 puta slavili su Englezi, 3 puta Hrvati, dok je jedan susret završio bez pobjednika. Podsjetimo, nakon 2 odigrana kola Lige nacija, Španjolska u grupi ima 6 bodova, dok su Hrvatska i Engleska bez bodova. I na kraju još jednom podsjetimo na vijesti dana. Neće biti referenduma o promjeni izbornog zakonodavstva. Apsolutno podržavamo prosvjed u Vukovaru, poručuje HVIDRA Split. Hrvatska sutra na praznoj Rujevici dočekuje Engleze. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti televizije Jadran. Ostanite i dalje uz naš program. Srdačan pozdrav!